Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u Zapadnu stranu. Moja današnja gošća je Elma, kantautorica i pjevačica bogatog iskustva i zanimljivog glasa, koja je evo prošli mjesec izdala i svoju novu autorsku pjesmu Leptirić. Elma, dobrodošli u Zapadnu stranu. Hvala, bolje vas našla. Lijepi pozdrav vama i svim gledateljima. Evo, dakle uopće ideja i inspiracija za ovako jednu vedru pjesmu, nastavu kažem u svibnju, vrlo prikladnog naziva Leptirić. Da, sad dok ste najavljivali, sam vidjela da imate oko vrata Leptirića. Je li to slučajno? Ne, to mi je sad novi zaštitni znak. Super. Pa evo, pjesmu sam posvetila svoj djeci, onoj u nama i onoj oko nas, jer smatram da u ovom svijetu u kojem živimo, koji donosi brojne probleme, je baš korisno sjetiti se kakvi smo bili kad smo bili djeca i kad smo se veselili malim stvarima. Znači, može biti i dječja pjesma, ali ima malo i tu vedru, laganu zapravo notu, ali je namijenjena i odraslima da se prisjete tih upravo tako, vedrih da. Dana. Odnedavno je vani spot koji stvarno lijepo prati pjesmu. Dakle, ideja, je li dugo trajalo snimanje, je li bilo kakvih anegdota, snimanje u prirodi, na livadi, vi s gitarom? Svibanj je bio zaista kišan, kako se svi sjećamo, i jako smo teško pronašli tek nekoliko sati sunca da snimimo spot, tako da smo morali sve brzo napraviti. Evo, Tomislav Fiket je tu uskočio i to majstorski odradio. Tako da, evo, baš kao što ste i rekli, spot je svjetao, veseo, kao i pjesma. Nije bilo nekih buba koje su smetale. Nije, ali pojavljuje se poneki leptirić. Evo, dobro, to je sve dobro. Tko je sve radio na pjesmi, osim vas koji ste pisali tekst? Ja sam radila i glazbu i tekst. Jako sam sretna da su na pjesmi producenti Mario i Zvonimir Domazet, jer su snimili pjesmu bez jednog digitalnog tona, znači sve je uživo napravljeno. Dario Horvat na bubnjevima, Ivan Arnold na sintu, Wurlitzer i bekove odradila Jelena Vlačić, a Mario Domazet mandolinu i Zvonimir akustične električne gitare i bas. Tako da cijela jedna lijepa ekipa je zaslužna za ovaj lijepi zvuk. Ovaj put nije bilo suradnje sa Film Music Orkestrom? Pa ne, ovo je nekakva, evo, paralelna priča koju ja već godinama njegujem, pa evo sad došao je trenutak za taj novi singl. Evo, Film Music Orkestar, kako sam ispomenula, pjeva pjesme iz filmova, zapravo obrada nekakav specifičan način. Pa što je, evo, po vašem nekom iskustvu, što je teže? Na taj nekakav zanimljiv način otpjevati poznate filmske hitove ili ipak stvoriti nešto svoje i dati to na kritiku javnosti? Pa ja uživam i u jednom i u drugome. Smatram da i ovaj dio obrađivanja već postojeće glazbe ima jedan prostor za kreativnost i mi to zaista koristimo u velikoj mjeri. Bend je četveročlani, zvuk je Gypsy Swing i svakoj pjesmi se trudimo dodati neki novi začin kako bi, evo, one imale novo ruho. Kako je uopće krenula vaša glazbena priča? Pa jako rano. Ja sam kao dijete još svirala violinu i pjevala sam u zboru i paralelno uz ovo konvencionalno školovanje sam išla i na pjevanje. Završila sam u klasi profesorice Mirele Brnetić solo pjevanje. I tako, u jednom trenutku, nakon što sam već diplomirala arhitekturu, sam odlučila da ću se ipak posvetiti glazbi, pošto je to moja prva ljubav. I evo, jako sam sretna zbog toga i zahvalna. Arhitektura onda uopće više nije dio vašeg života ili njegujete možda i to zanimanje, tu ljubav prema arhitekturi? Mislim, ima i tu umjetnosti sigurno. Apsolutno. Mislim, meni je stvarno drago što sam završila arhitekturu i glazba i arhitektura i umjetnost. Principi su slični, samo mediji različiti, tako da je ono što sam naučila na arhitekturi koristim prilikom skladanja. Niste nikada požalili što ste se evo 100% dali u glazbu? Ne, ni u jednom trenutku, iako ne isključujem mogućnost da ću jednom ponovo raditi u arhitekturi, makar kao nekakav hobi. Pretpostavljam da su i svi ovi, jako sam zapravo puno pozitivnih komentara čula, odnosno vidjela čitajući, istražujući o Film Music Orkestru i zapravo vašoj solo karijeri, pa koliko vam to nekako daje vjetar u leđa?
nazivaju vas jedinstvenim glasom, možda i najjačim na našoj estradi. Pa ja sam jako zahvalna na svim tim komplimentima. Ne bih rekla da je najjači, mislim da svaki glas je poseban na svoj način. I moram reći da svaki taj kompliment koji dobijem, na primjer, nedavno sam dobila od Vlatka Stefanovskog divnu kritiku, to mi je kao nekakav jako težak položeni ispit na fakultetu u ovom glazbenom smislu. Tako da, sretna sam, zahvalna sam, ima tu još puno prostora za napredak i evo i sa Film Music Orkestrom i ovom kantautorskom dijelu svakako imam puno još planova. Koje su evo još pjesme iz tog nekog autorskog opusa vašeg? Sa Denikenom sam prije nekoliko godina snimila pjesmu Magleni dan. Tu je li to bio nekakav početak u te Pa recimo da je to bio prvi kantautorski single. Onda sam radila hrvatsku inačicu pjesme Santa Baby. Prevela sam je kao Djeda Mraza i to je onako baš zgodna, šaljiva jedna verzija koju rado puštaju na radiju. Snimila sam Usne iz ogledala sa Valentom Samardžijom i tako, evo, svako malo nešto novo izdam. Iako imam pjesama napisani za preko dva albuma, tako da se nadam da ću uskoro raditi baš i cijeli album. Evo, navodno vaša glazba vodi u taj nekakav čarobni svijet. U čemu je tajna? I kako ste se uopće odlučili za taj neki malo neuobičajeni, možda čak i etno zvuk? Pa ja zaista volim različite glazbene žanrove i volim to spajati, eksperimentirati sa time. Pa smatram da je to neko naše bogato nasljeđe ove regije u kojoj živimo. Kad pogledate samo to bogatstvo različite etno glazbe na tako malom području, smatram da zaista vrijedi to njegovati za generacije koje dolaze. Evo, dragi gledatelji, došlo je vrijeme da čujemo kako to zvuči Elmin Leftirić. Korakom lakim, volim te grade, smiješim se djeci, gledam što rade, sunce nas grije, sretni smo danas, oblak tek neki, crta se za nas, kitnjaste krošnje, u naručju neba, pjevaju ptice, što nam još treba, livadom trče i repom mašu slatki psi. Leptirić u kosi, leptirić u kosi, leptirić u kosi.
već smo spomenuli film Music Orchestra, pa nam se na kauču pridružio i Admir, dio tog čarobnog, možemo reći, kvarteta. O čemu se točno radi, ko su sve članovi film Music Orchestra i kako ste se odlučili okupiti? Pa radi se o skupini tri presrednjovječna muškarca koji čuvaju leđa, kako mi zovemo, ženi u bijelom elmi. Skupili smo se posve slučajno. Željen Klašterka, vaš kolega, urednik na Hrvatskoj radio televiziji na solo gitari, Tihomir Novak, stalni član Zagrebačke filharmonije na kontrabasu, i moja malenkost. Nekako smo ovako to zamišljali više kao rekreaciju umjesto nekog nogometa, jer to je primjerenije našim godinama. I naprosto smo pronašli tu jednu vibru, jednu energiju koja nas je okupila oko te niše koja se zove filmska glazba. I kad smo pokazali određeni napredak u tih nekoliko pjesama, onda je stvarno došao trenutak da vidimo ko će to tako lijepo i suptilno otpjevati, i nije baš bilo nekog pretirano velikog razmišljanja. Pozvali smo Elma je došla i od prvog trenutka ta neka magija i čarolica se rodila. Kliknule su neke četiri energije koje, evo, i do današnjeg dana klikaju širom ovih svih naših prostora, pa i šire. Koliko ste pjesama, to jest filmova, za sada imali obraditi? Evo, ja sam čula za Tko pjeva zlo nemislice, onako neki naš klasik. Kako zapravo ide ta selekcija? Što je dovoljno, što je zapravo moguće otpjevati na način na koji vi to pjevate, sa tim nekakvim fadom, šansonama? Omoguće skoro sve. Mi smo, činim se, prebacili brojku od nekih 50 pjesama koje se nalaze na našem repertoaru, od čega recimo 35 ili 37 filmova uzeto onih nekih najznačajnijih tema iz tih filmova. Mi nekako se trudimo da nam to... ono što se usudimo obrađivati i donijeti u nekom novom čitanju, onako kako mi to čujemo, i prilagođeno Jelimnom glasu i instrumentima, ali prvenstveno se trudimo da to zadovolji nas, da mi budemo happy s tim, da se stvarno osjećamo dobro kad to sviramo. Ne udimo se nekako za onim to je bio ili će biti hit ili ovako i ovako. I ta jedna raznolikost u odabiru, gdje stvarno sviramo svašta od Porgy & Bessie i valjda planetarno popularnog Summertime-a do ne znam, filmova naših prijatelja Pjera Žalice i iznad Tešnja Zora Sviće, koja vjerojatno ovoga prvih minutu, dvije, pogotovo na koncertnim izvedbama, niko nema pojma o čem se radi. Aha. Ali zapravo onda završi tako kako je Elma rekla, kao jedan opći tulum. Ta niša filmske glazbe je neiscrpna i evo, i mi smo se u jednom trenutku, Elma je bila preskromna da kaže da je ona zapravo bila ta koja je svojim autorskim radom debitirala na jednom australskom filmu, pa ću reći nešto više samo o tome. Da, to ste vi isto spomenula. Pa smo nekako koncem prošle godine po putu prikupili tih nekih 6-7 pjesmice i odlučili ovoga. To zabilježiš na našem CD-u prvijencu i eto. Tko je smislio ime zapravo za taj prvi autorski album na kojem se našlo koliko? 7-8 pjesama? 7. Aha. Evo, muzike traži se orkestar. Gospodin. Pa to je stjecajem okolnosti ovoga. Došlo do toga. Jedna od tih pjesama je koju sam ja osobno napisao, mislim da je to prva pjesma u životu koju sam napisao, inspirirana jednim filmom koji u čijem stvaranju i snimanju sam sudjelovao prošle godine u Beogradu, i koji će, nadam se, svjetlo dana ugledati sljedeće godine.
Tako ta tema neka je ponijela tu cijelu priču. Muziku izvornu za taj film pisaće veliki kompozitor filmske glazbe Zoran Simjanović. Ovo je onako bilo jedan off bljesak koji nam se svidio, ispratio temu i atmosferu tog filma u nastanku i onda smo rekli idemo sad to sve zajedno, budući da Elma već imala to iskustvo, ovoga idemo to staviti sve pa ponuditi ljudima, valjda će se naći neki reditelj kojim će se to isvidjeti. E da, nije traži se orkestar, već traži se reditelj, ja sam krivo rekla. Ovoga, Elma, ta pjesma je zapravo tvoja autorska stvar, Loved. Čini mi se da se zove na engleskom, na hrvatski je prevedena kao Let. Pa kako uopće je išla ta priča, kako se tvoja pjesma našla u australskom filmu? Ja sam pjesmu napisala prije nekoliko godina i u njoj sam baš spajala ove utjecaje istoka i zapada i snimila sam demo, obični, gitara i glas, i stavila sam je na internet i javio mi se jedan redatelj iz Australije, tako smo počeli komunicirati, i rekao da bi rado uzeo kao uvodnu pjesmu za svoj film koji se zove Zero of Time. I evo, ostalo je povijest. A ja moram dodati da je to stvarno jedna od boljih stvari koja se pojavila na ovim prostorima generalno u proteklih nekoliko godina. Ne samo zbog tog Elminog suptilnog vokalnog izričaja, nego i potpisa koji se nalazi u samoj pjesmi, atmosferi pjesme. I moram priznati da svemu tome ovoga naveliko doprinosi i naš povremeni član Antonije Vrbički, koji Aha. je odsvirao fenomenalnu harmoniku, jedan od najmlađih i najboljih harmonikaša na ovim prostorima. Ovoga, tako je ostalo zabilježeno na CD-u i na nekoliko ovoga video snimki. Tako da ta pjesma zaista zahtjeva onako a i pruža mogućnost ljudima da se dobrano opuste ovoga u tih nekih 4-5 minuta slušajući šta je to Elma napravila. Kako se uopće javila evo potreba da se stvaraju autorske stvari? Pa naš Željen Klaštarka je već niz godina autor i nagrađivani autor, i on je prvi napisao pjesmu Ovaj grad za nas, kojom smo nastupali na Chanson Festu u Zagrebu. I nakon toga smo i godinu iza toga sa jednom njegovom pjesmom nastupili, a onda je i Admir napisao tu pjesmu Tebe volim i Moševi. Kod mene je potpuno slučaj. Aha, znači Admir uglavnom piše pjesmu. Ne, Željen, kod mene je potpuno slučaj. Ovo je iznimka koja potvrđuje pravilo da Muki, naš Željen Klaštarka, ovoga je tu negdje head autor, ono što kažu u bendu, i svako malo, evo sad su on i Elma uglazbili jedan prekrasan Elmin tekst, negdje na jesen će i ta brojka na već tradicionalno domaćem terenu Zagrebačkog šanson festivala šansone, vjerojatno ugledat svjetlo dana. Mi ne opterećujemo se pretjerano tim autorskim radom, nego kao i oko svega čekamo moment kad nas ono, neka inspiracija pukne. I to se zaista pokazuje kao ovaj dobar recept. Mislim da generalno ne treba ništa ovoga forsirati niti siliti, treba uživati u onome što glazba, umjetnost pruža. Mi zaista, evo ja, sad smo se vratili s juga Hrvatske, svirali smo prvi put u Pločama, ovoga pred potpuno nepoznatom publikom koja je, evo kao što smo malo prije rekli, završila koncert ovoga sa ovacijama, prvenstveno Elminim interpretacijama, tako da ono, baš nam je užitak raditi to što radimo. Evo, rekli ste da prvenstveno radite radi svog gušta, ali pretpostavljam kad je neki dobar feedback publike da to isto puno znači glazbenicima. Pa kako da ne? Pogotovo mladoj dami. Pa da, jako je, ta glazba je kao nekakav posrednik između ljudi, odnosno jednom sam rekla glazba je jezik srca, i tu imamo priliku se svi razumjeti, pa evo ja to zaista svaki put proživljavam na sceni.
Evo, mislim da smo s ovim lijepim mislima lijepo završili ovu emisiju. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama. Hvala vama i pozdrav gledateljima. Nadam se da ćemo uskoro i u Zaprešiću negdje organizirati neki koncert. Ja se nadam. Svirkić. Budite u kontaktu s našim pučkim otvorenim učilištem. Dragi gledatelji, bila je ovo još jedna Zapadna strana. Vidimo se i sljedeći tjedan, a do tada lijep pozdrav. Ti ves, pa varna est i štacija. Si ungazela un fos, pa koje se ne ukansera. Am tonja na poseo, untava vamanše. Nunca maj ausencia, ta ser rojle. Sona pensament un ta viajas temedu mia liberdad un te eso naña soño naña so mi e forte un temo protesau un temo so cariño i boso solidautem sima sol sozim na seu sota brillama ta se gana se clarau sen sabe pa onde lumia pa onde vai ai solidautem sima ai solidautem sima sol sozim na seu sota brillama ta se gana se clarau sen sabe pa onde lumia pa onde vai. Ai, solidão é um pensament un ta viajas medu mia liberdad un te eso naña sogno naña so mi e forte un temo protesau un tem so bo cariño i bo sorriso. Sota brillama, ta se gana se clarau, sen sabe pa onde lumia, pa onde vai. Ai solidau eu sina, ai solidau tem sima, sol sozim na seu. Sota brillama, ta se gana se clarau, sen sabe pa onde lumia, pa onde vai. Ai solidau eu sina. Solidau eu sina, ai solidau tem sina.
Hvala.